Okay, možemo otvoriti naše Biblije, Evanđelje po Luki, naš tekst za našu propovijed danas. 5. poglavlje od 1. do 11. stiha. Mi čitamo Božju riječ. On je sao kraj Genezaretskog jezera. Narod se nakupio oko njega da sluša Božju riječ. Tada vidje dvije lađice gdje stoje na obali. Ribari su bili izašli iz njih i čistili svoje mreže. On uđe u jednu lađicu koja je pripadala Šimonu i zamoli ga da malo otisne od kopna. Tada sjede i poče učiti narod iz lađice. Kad je završio svoj govor, reče Šimonu, izvezi na pučinu i bacite svoje mreže te lovite. Učitelju, vrati Šimon, svu smo se noć trudili i ništa ne uhvati smo, ali na tvoju riječ bacit ću mreže. Učiniše to i uhvatiše tako veliko mnoštvo riba, da su im se mreže razdirale. Zato doše znak svojim drugovima u drugoj lađici da dođu i da im pomognu. I dođuše. Napuniše obje lađice tako da su se gotovo potopile. Kad to vidi Šimon Petar, pade Isusu pred noge i reče, Gospodine, otiđi od mene, jer sam čovjek grešan. Jer je bilo obuzelo za prepašćenje njega i sve njegove drugove zbog mnoštva riba koji su u pravu ulovili. Isto tako i Jakova i Ivana, Zebedejeva sinove, koji su bili Šimonovi drugovi. Tada reče Isus Šimonu, ne boj se, od sad ćeš loviti ljude. Tada izvukoše lađice na zemlju, ostaviše sve i pođoše za njim. Ovo je Božja savršena, nadahnuta riječ. Svi su rekli, amen. Možete sjesti. Kao što vidite, danas će biti taj dan kad je Isus pozivao ribare na ključnu riječ puno vremeno učeništvo. I danas ćemo vidjeti tri stvari. Prva stvar, božanstvenost Isusa je prikazana od 1. do 7. stiha. Onda ćemo vidjeti božanstvenost Isusa je objavljena od 8. do 10. stiha, dio A. I onda ćemo vidjeti poziv Isusa je poslušan. 10. stiha B i do 11. stiha. Ok? So, vi znate, mi smo već naučili, da izgleda u Bibliji da su učenici, apostoli Isusa, da su imali negdje oko 5 stupnjeva poziva. Znamo, prvi stup je bio poziv na spasenje. Drugi stup, poziv na učeništvo. Treći stup, što ćemo vidjeti danas, poziv na punovremeno učeništvo, gdje su ostavili sve i svi.
I znamo, četvrti poziv je bio na apostolstvo i onda peti na mučeništvo. Vi to znate. I danas ćemo vidjeti naš tekst, taj treći stup. Okay? Poziv na puno vremeno učeništvo. Ali, malo ćemo ponoviti neke stvari što smo već naučili. Molim vas, budite strpljivi, okay? Možda 5 minuta, tko zna, možda 10. Zašto? Da mogu povezati ovaj cijeli kontekst sada. Okay? Da vi imate pravu sliku. Zašto? Mnogi komentari kažu da ovaj tekst danas je bio taj prvi i jedini poziv od Isusa. Da naš tekst danas mi vidimo kako su ribari bili spašeni tada, kako su odmah ostavili sve i svi. I počeli su slijediti Isusa odmah, automatski, na puno vremeno učeništvo. Slažete li se na to? Ne. Zašto? Trebamo tumačiti Bibliju sa Biblijom. Možemo ponoviti neke stvari, molim vas, samo da ima... Dobro, ne trebam dozvoliti vas, ja sam tu. Dobro, ajde, Evanđelje po Ivanu. Samo molim vas, budite strpljivi 5-10 minuta. Okay? Onda ćemo se vratiti u Luku. Okay? Evanđelje po Ivanu, prvog poglave, vi znate, ok? Nakon što Isus se krstio, nakon što Isus je navladao đavla u pustini, znamo da Isus je otišao u Galileju, jel? Gdje je pozvao njegove prve učenike na spasenje. Kako to znamo? Bo vi znate prvog poglavlje. 40. stih i dalje. Jedan od dvojice, ok? Jedan, Andrija, od dvojica, Ivan, koji je napisao ovo evanđelje, ok? Koji su bili učenici koga? Ivana Krstitelja. Sjećate li se, 35. stih, sutradan je opet stao Isus sa dvojicom svojih učenika, Ivan i Andrija, kad je vidio Isusa gdje prolazi i reče što? Evo, jaganca Božeg. Čim su ga oba učenika, Andrija i Ivan, čula da tako govori, pođoše za Isusom. Onda što se dogodilo? Oni su bili spašeni. To je bio njihov prvi poziv. Ma kako znamo da su bili spašeni? 40. stih. Jedan od dvojice, Andrija, koji je na Ivanovu riječ pođoše za Isusom, bio je Andrija, brat Šimona Petra. Ovaj nađe najprije svoga brata Šimona i reče mu, nađa smo koga? Mesiju. Pa čekaj, kako je Andrija to znao? Kako je znao da Isus je bio Mesija? Bio je, što ja mislim, preporođen. Bio je spašen. I zbog toga je rekao njegovom bratu Šimonu, nađo smo Mesiju, to jest pomaznika. I dovede ga k Isusu, Isus pogleda na nje i reče, ti si Šimun, Jonini sin, ti ćeš se zvati Kefa, to jest stjena. So, izgleda, što ja razumijem tu u Bibliji, da su Andrija
Petar, Ivan i njegov brat se zvao? Jakov. Dobro, ne čitamo o Jakovu tu, ali znamo da su uvijek bili zajedno. So, izgleda da su ove četvorice bili što? Spašeni. Doživjeli su taj prvi poziv od Isusa na spasenje. I onda znamo što se dogodilo nakon toga, 43. stih, sutradan odluči, Isus poči u Galileju, tada nađe Filipa i reče mu, pođi za mnom. Dobro, peta osoba sada je bio spašen. Okay? Filip je bio iz Betsaide, Andrejniva i Petrova grada gdje su se rodili, ali znamo da su živli gdje, u kakaka? Karfanamu, dobro. Filip nađe Natanjela i reče mu, nađo smo onoga o kojem su pisali Mojsija i u zakonu i proroci. On je govorio o Mesiju. Čovjek je bio spašen. Isusa, Josipova sin iz Nazareta. Ali naš Natan je bio malo skeptičan. Natan mu odvrati, može li doći što dobro iz Nazareta? Filip mu odvrati, dođi i vidi. Kad Isus vidi Natana gdje dolazi k njemu, reče za njega, evo, pravoga Izraelca u kojemu nema lukavstva. Natan je ga upitao, odakle me poznaješ? Isus mu odgovori, još prije nego to pozvao Filip. Vidio sam te pod smokvom. I gledaj sada, Natanjo mu odvrati. Učitelji, završi rečenicu. Ti si sin Boži. Bio je spašen. Što ja vidim. Ti si sin Boži. Ti si Izraelov kralj. I sam mu odvrati. Vjeruješ jer ti rekao da sam te vidio pod smokvom. Vidi ćeš još više od toga. Tada nastavi, zaista, zaista, kažemo, vidit ćete otvoreno nebo i Božji anđel te ulaze i silaze nad sinom čovječim. Drugim rečima, ti ćeš vidjeti spasenje, ljudi koji su spašeni. Zbog toga što Krist je most do Boga. Ja? So, što vidimo tu? Šestero. I opet vam kažem, ja mislim Jakov, Ivanov brat, je isto tako bio uključen. Zašto? Mi ćemo vidjeti, odjednom on je pojavio, on se pojavio sa Petrom, sa Andrijom i sa Ivanom. Okay? So, izgleda da su šestero okay, doživjeli koji poziv od Isusa? Prvi poziv okay, na spasenje. I Isus njima je rekao, ej, vi ćete vidjeti više toga. I oni su vidjeli više toga. Odmah nakon toga, što se dogodilo? Isus i šestro su otišli u Kanu, gdje Isus je učinio njegovo prvo čudeso. On je pretvorio vodu u vino, vi to znate. Nakon toga, oni su otišli dolje u Jeruzalem, gdje Isus je raščistio Božji hram. I onda Isus je imao sastanak sa Nikodem. On mu je rekao, moraš što? Preporoditi, okay, da uči u kraljevstvo Bože. Nakon toga, dok su bili u Jeruzalem zajedno, onda su počeli gore do Galileje opet. Isus je morao proći kroz Samariju, gdje je spasio tu ženu, Samarijanku i mnogi ljudi tamo u Samariji. Nakon toga, što se dogodilo? Vi znate, Marko. Prvog poglavlje, 14. stih. Nakon što je Ivan krstitelj bio bačen u tamnicu,
Otišao je Isus u Galileju. Hello, u Kanu. On se vratio tamo. Od Kane, šestro su bili spašeni, otišli su sa Isusom dolje i onda su se vratili. De, u Kanu. De, Isus je učinio svoje drugo veliko čudeso. On je izliječio jednog djeteta koji je živio u Kafarnaum, bez obzira da Isus je bio tada u Kani kad je izliječio to djeteta. Okay? So, mi znamo, to putovanje sa Isusom je trajalo koliko godina? Jednu godinu oko. I onda svi su se vratili u Galileju. Izgleda da ovi šestro su se vratili na ono što su prije radili. Znamo da Andrija, Petar, braće, Ivan, Jakov, braće, su bili što? Ribari. So izgleda kad su se vratili u Galileju, u Kani, oni su se vratili i radili ono što su radili prije. Znamo, Isus je otišao u Nazaret, gdje je odrastao. Propovjedao je tamo, nije bio prihvaćen. Okay? Ljudi su htjeli ga ubiti. Okay? Onda, što se dogodilo nakon toga? Dok Isus je bio izbačen iz Nazareta. Vi znate, hajmo dalje. Opet, nakon što 14. stih je Ivan bio bačen u tamnicu, otišao je u Isus u Galileju i propovjedao Božje evanđelje, govoriće, vrijeme se ispunilo, Božje je kraljestvo blizu. Obratite se i vjerite u evanđelje. I gle što se dogodilo sada, tada. Kad je išao pokraj Galilejskog mora, vidje kako Šimun i Andrija, Šimonov brat, koji već su bili sa Isusom jednu godinu, i sada su se vratili, bili su ribari. Isus ih je vidio, baci se svoje mreže u more. By the way, bili su ribari, vi znate, ta mreže. Nisu bili u lađici, bili su na obali kad Isus ih je vidio. To je ključ, mi ćemo vidjeti zašto u Luki. Bili su na obali, bacili su njihove mreže, na grčkom to se zove amplesto. Okay? Mreže su bacili, odmah brzo su trebali to hvatiti, loviti ribe. I gle što Isus njima je rekao, 17. stih, pođite za mnom. I gle sada, učinit ću vas ribarima ljudi. Hello, drugi poziv. Učinit ću, ne kao od sad ste, učinit ću. So, drugi poziv, training, vi to znate. Opet vam kažem, želim vas vidjeti razlike pozive. Zbog toga što ja mislim i nadam se da ćete se slažiti, u Luki 5. poglavlje to ne može biti jedini i isti poziv. I mi ćemo vidjeti zašto. So, učinit ću vas ribarima ljudi. I 18. stih, odmah ostaviše ne sve, nego svoje mreže i pođeš se za njim. I opet, kad je otišao malo dalje, vidje koga? Jakova. Ma kako se on pojavio odjednom? Zbog toga, ja mislim, Jakov je doživio prvi poziv sa svom bratom Ivanom, kada? Dok su prije nego su počeli tu putovanje jednog godina. I hajmo dalje.
On je vidio Jakova i njegova brata Ivana također u lađici. Oni su popravili svoje mreže, odmah ih pozva, isti poziv, ok, učini ću vas ribarima, ljudi. Oni ustaviše svoga oca, ne sve, Zebedeja, sa nadničarima u lađici i pođoše za njim. Nisu još doživali puno vremeno učeništvo ili poziv. Nisu ostavili sve. Ovaj poziv je bio drugi poziv, trening. I vi znate što se dogodilo. Nakon toga, Isus sa ribarima, četvorice, su se vratili u Karfana. Gdje su živjeli, gdje su bili ribari, gdje Isus je imao svoje sjedište. I trening je počeo. Sjećate li se? U toj sinagogi, gdje Isus je prikazao svoju moć i vlast nad demonom. Wow, ribari. Wow. Nakon toga, nakon te službe, Isus je prikazao svoju vlast i moć nad bolesti. De, prvo, u Petrovoj kući, sa Petrovom punicom. I kad šabat, isti dan, je završio, nekde oko 6 na večeru, Isus je izliječio mnogi ljude tamo u Karfanu. Što se dogodilo nakon toga? Vi znate. Sljedeće jutro, što se dogodilo? Što smo vidjeli prošli vikend? Prvog poglavlje, 35. stih, u rano jutro, kad je još bilo posve tamo. Ustade i Isus je otišao na samotno, eremos, mjesto. I on je se što? Molio. Mi smo vidjeli prošli put kako je Isus pokazao svoj prioritet molitve. I onda što se dogodilo, Šimon i njegovi drugovi pohitješe za njim, kad su ga našli i rekoše mu, svi za te pitaju. Naravno, tražili su što? Izliječene. Okay? Ali gle što Isus je rekao. Pođimo da, gdje? Drugamo. Isus nije došao biti slaven od čovjeka. Isus nije došao osnoviti bolnice. Isus nije došao osnoviti klinike. Isus nije došao, you know, zadovoljiti ljudima. Zašto si došao, Isus? Znamo, on je došao spasiti ljude. Ali kako su oni mogli razumjeti da Isus je Mesija ako netko nije što? Propovjedao. I zbog toga Isus njima je rekao, pođimo drugoma u obližna mjesta da i tamo što propovjedem, jer sam ja zato došao. I tako je prošao kroz svu Galileju, propovjedao u sinagogima i izgonio đavle. Training. Ribari su vidjeli u toj sinagogi kako je Isus prikazao svoju vlast i moć nad demonom. Duhovno realnosti. Isto tako su vidjeli kako je Isus prikazao svoju vlast i moć nad bolesti. Fizičko realnosti. To on je Mesija. I onda, kad su rekli Isus, ej, Isus, trebaš se vratiti kod Petra. Cijeli grad je tamo.
Sad je tvoja prilika biti slaven. Sad ti trendiraš. Okay? You're trending. Ali Isus njima je rekao, to je bio trening. Treba propovjediti. Isus se molio, oni su to vidjeli. To je bio trening za njih. Isus je propovjedao. To je bio trening za njih. Ovaj poziv, učinit ću vas ribarima ljudi. Da li vi razumijete? I onda, nakon toga, Luka 5. poglavlje, naš tekst za danas. Hvala vam što ste bili strpljivi. Ali nadam se da će vidjeti sada veliku razliku između ovog poziva, treći, i prvog i drugog. I prva stvar ćemo vidjeti, božanstvenost Isusa je prikazana. Možemo čitati. Okay? Četvrtog poglavlje, 44. stih, i tako je propovjedao po galilejskim sinagogima. I sada, ne znamo točno koliko vremena je trajalo između toga i prvi stih, 5. poglavlje. Isus je stajao kraj Genezaretskog jezera. Stop. Drugim rečima, Sea of Galilee. Okay? Galilejskog mora. Ista stvar. Vi znate, Galilejskog mora je bilo jezero. To nije bilo more. Okay? To je bilo jezero. I Isus je stajao tamo. Nakon što, ne znamo točno, ali nakon što je propovjedao svugde u Galileji. Okay? Narod se nakupio oko njega. Zašto? Da sluša Božju riječ. Pitanje, gdje je narod došao? Dakle, kako su čuli o Isusu? Mi znamo, on je propovjedao svugde u Galileji. I naravno, narod se što? Sakupio. By the way, taj drugi poziv u Marku, nismo vidjeli da je narod još bio oko Isusa. Da vi vidite razliku. Tu mi vidimo, narod je bio tamo. Drugi poziv nismo to vidjeli. Da li to je istina? I opet, odakle je narod došao? Zašto su tražili Božju riječ? Već su doživali Isusove propovjedi. Super, kako on provjeri sada. Ja ću provjeriti, ali to dobro možeš. Jesi vidio narod? Ne, u Marku. Nisi, nemoj sumnjati. Narod, okay, so, Isus je stao kraj Genezera, dobro, Galilejskog mora, okay, all right. Narod se nakupio oko njega da sluša Božju riječ. Pa naravno, riječ koja je poslala tijelom je propovjedao Božju riječ, okay. Tada vidje dvije lađice gdje stoje na obali. Ribari su bili izašli iz njih i čistili svoje mreže. Lovali su preko noći. I treći stih, on, Isus, uđe u jednu lađicu. U Marku nismo to vidjeli. Ali tu, treći poziv, mi vidimo narod oko njega, on je njima propovjedao Božju riječ i mi ćemo vidjeti, on je propovjedao iz lađice. So, Isus je
ušao u jednu lađicu koja je pripadala Šimonu. Interesantno. To nije bio accident, slučajno. Isus je točno izabrao Šimonovu lađicu. Mi ćemo vidjeti zašto malo dalje. On uđe u jednu lađicu koja je pripadla Šimonu i zamoli ga da malo otisne od kopne. Naravno, narod je bio oko njega, on je tražio mjesto. I mi vidimo, tada sjede kao rabi, tada učenici, tada su propovjeli. On je sjeo i poče što? Učiti narod iz lađice. E, sjećate li se četvrto poglavlje, kad Isus je rekao ribarima, 43. stih, i drugim gradovima, moram navjestiti radosnu vijest o Božjem kraljestvu, jer sam to poslan. I tako propovjedeo po galilejskim sinagogima. I interesantno, 3. stih, Isus je bio tako fokusiran propovjediti istinu, da kada taj velik narod je bio oko njega, što? Nije rekao, ja bih volio propovediti, ali ne mogu, ljudi su oko me, nema mjesta. Što je rekao? Šimone, stavi tvoju lađicu tu. I on je sjeo u lađici i propovjedao. Vidi kako je bio fokusiran. Jer zato sam došao. Hajmo dalje. Četvrti stih, kad je završio svoj govor, i by the way, u Marku, drugi poziv, nismo vidjeli da je Isus propovjedao u lađici. Ali tu vidimo to. Vidite li razliku? Kad je završio svoj govor, reče Šimonu, opet Šimon, nije bio slučajno, reče Šimonu, zašto? Tko je bio voditelj apostola? Šimona. Training tu za Šimona. Kad je završio svoj govor, reče Šimonu, izvezi na pučinu i bacite svoje mreže, te lovite. A Petar je bio što? Ribar. A uspješan? Pametan. Isus mu je rekao, baci svoje mreže, te lovite. I gled kako Petar je odvratio Isusa. Učitelju, podsjetite učitelju. Učitelju, svu smo se noć što? Trudili. I ništa ne uhvati smo. Stop. Učitelju, ova riječ na grčkom je epistates. Šef. Zapovjednik. Ne, Petar nije upotrebio kurijas kao gospodin. On je upotrebio epistates. Na, Petar već je znao da Isus, već je doživio Isusovu vlast i moć nad demonom, nad bolesti. So, znao je da je Isus Bog. Ali tu, on je rekao Isusu, šefe, već smo trudili cijelu noć. Kopao je riječ na grčkom, do iscrpljenosti. Šefe, znam da si suvre nad demonima i nad bolesti, ali ja sam riba. Ok? učitelju, odvrati Šimon, svu smo se noć kopeo do iscrpljenosti. I ti me želiš sada da ja pecam za ribar? Sada nije noć. Sada je dan. Sve je. Učitelju,
samo propovjedi. Ja sam ribar, ok? Dobro, to je moj komentar, ok? Učitelju, svu smo se noć trudili, a ništa ne uhvati smo. Ali glem naš Petar, što je rekao? Ali na tvoju riječ. Oh, meni se sviđa to. Ali na tvoju riječ bacit ću mreže. Gle. Na tvoju riječ. Zašto je Petar to rekao? Kako je Petar to rekao? Zbog toga što već je bio sa Isusom više od jedne godine. Već je doživio prvi poziv na spasenje. Već je doživio drugi poziv na učeništvo. Ako sada, kao neki komentari kažu, da ovaj poziv je bio taj prvi i jedini poziv, da li bi, što mislite, da li bi mislili da Petar, vi znate kako je naš Petar je bio, okay? Tvrdoglavan i sve, arrogant, mislite li da će Petar posebno u vezi sa pecanjom, da on će se pokoriti Isusu kao, hej šefe, mi smo strpljeni, ali dobro, na tvoju riječ, ne. Ne mislim. Petar je to rekao zbog toga što on je znao da Isus nije bio samo neki običan čovjek. Ali možemo razumjeti zašto Petar je bio kao, mi smo strpljeni. Cijelu noć mi smo pecali, mi smo ribali. I ništa nismo uhvatili. Ali, ok, zbog toga što već sam vidio kako si pretvario vodu u vinu. Već sam vidio i čuo sam sa mojim ušima kad si rekao toj Samarijan, da si ti Mesija. Već sam vidio kako si prikazao svoju moć i vlast nad demonom i nad bolesti. Ali na tvoju riječ bacit ću mreže. Da li vi razumijete? Ima smisla, ha? I šesti stih mi čitamo, učiniše to i uhvatiše tako veliko mnoštvo riba, da su im se mreže, što? Razdijele. A najbolje vrijeme ribati, pecati je bilo kada? Noći. Isus je rekao Petru, baci svoje mreže kada? Tijekom dana. Ali gledaj što se dogodilo. Ja mislim Isus je bio najbolje ribar. Ha? I gledaj što se dogodilo. Oni su, nevjerojatno, su uhvatili tako veliko mnoštvo riba da su im se mreže razdirali. Zato sedmi stih. Dadoše znak svojim drugovima. Ko su oni bili? Bili su Petar i Andrija su bili partneri s kim? Ivan i Jakovo. I gledaj, mi čitamo. Zato dađuše znak svojim drugovima u drugoj lađici. By the way, mi nismo to čitali u Marku. Taj drugi poziv, ha? I da im pomognu. I dođoše, napuniše obje lađice. Tako da su, gotovo potopile. Stop. Training. Još jedan put Isus je pokazao Petru i drugim ribarima. Isusovo božanstvenost. Još jedan put prije taj treći poziv.
I by the way, to nije bio posljednji put što kako je Isus pokazao Petru, da Isus je bolji ribar nego Petar. Sjećate li se Matej 17. poglavlja, ne trebate ići. Kad Isus je rekao Petru, idi baci linu u more, i jedna riba će doći, ti ćeš uzeti iz usta jedna, ne znam, kuna i možeš platiti porez. Možeš misliti kad Isus mu je zapovjedao, idi za to. Ha? I onda sjećate li se Ivan 21. poglavlja, nakon što Isus je uskrsnuo, i kada je Isus je obnovio Petra, prije toga oni su bili na moru i nisu hvatili ništa. Isus njima je rekao, hej, hello, niste hvatili? Ništa. Ajde, bacite svoje mreže na kojoj strani? Vi znate, on nije govorio o Hadazeju, vi to razumite, ha? Ok. I gle što se dogodilo, oni su uhvatili. Da budem iskren, ja nisam čovjek za ribati. Ja nisam to. Za mene, to je moje iskustvo. Dosadno mi je, ok? Ok, nisam baš strpljiv za to, ali ako Isus me vodi ribati, ja bi išao odmah. Gle, svaki put, baci tu, ba-bom, čak novac je zašao iz ribe, razumite mi. So, mi vidimo tu Isusovo bežanstvenost je bio prikazan, da? I sad ćemo vidjeti kako je Isusova božanstvenost bila objavljena. Osmi stih. Kad to vidje Šimon Peter, što? Ha? Pade, podcrtajte pade. Pade Isusu pred noge i reče, ha? Šefe? A, vidite li, podcrtajte gospodine. Interesantno. Gospodine, otiđi od mene, jer sam čovjek, ha, grešan, stop. So, Isus naravno je pokazao svoju božanstvenost. Oni su uhvatili velike, mnoge ribe. I gled kako Petar je reagirao. Prva stvar, on je pao. Na grčkom ta riječ, prosepesen, potrčiti prema, prostrijetiti se pred. Gledaj, u toj lađici. Ali interesantno što Petar mu je rekao, osvisti. Petar je što? Prosepesen. I onda on je rekao Isusu, otiđi od mene. Gledaj, kako to je suprotno. On je pao ovako i on je rekao, otiđi od mene. Zašto? Gle, kako on je govorio o Isusu ovaj put. Gospodine, kurijas, svevišnji iznad svi, suveren Bog. Gle. Pao je, potrčao je i vikao je, gospodine. To nije bio prvi put, Petar je to razumio. Ali to je bio, ja mislim, još jedan trening, lekciju za Petra i za ribara prije nego su ostavili sve. Gospodine, opet, ti si Bog. I gle što Petar mu je rekao. Otiđi od mene. Naravno, Isus nije htio stereti Isusa od lađice. On ga udržao. Otiđite od mene.
jed sam čovjek što. Grešan. Kao John Calvin je rekao, Petar je znao da je vidio božanstvo. Petar isto tako je znao da božanstvo vidio njega. Gospodine, kurijas, otiđi od mene. Ne mogu biti u istoj lađici s tobom. Ja sam čovjek grešan, ti si sveti Bog. Ne mogu biti u istom moru s tobom. Ja sam grešan čovjek. Čovjek grešan. Ti si stvoritelj svega. Otiđi od mene. Ja sam čovjek grešan. Malo sam sumnjao. Kad si mi zapovjedio, baciti moju mrežu. Počeo sam se žaliti. Nismo strpljeni. Ništa nismo hvatili. Kao ja sam stručaj. Ti si suveren Bog. Sve moguć, sve znajuć. Petar je znao da on je bio u društvu tada, u toj lađici s Bogom. On je vidio Boga. Savršen Bog čovjek. I znao je da je Bog vidio Petra. Često ja čujem, ja bi volio biti, prisutan s Bogom odmah. Stvarno? Super. Svi želimo vidjeti Boga, ali da li mi želimo da Bog nas vidi? Otiđi od mene. Ali interesantno. Otiđi od mene, ali gle. Opet vam kažem. Zbog toga ja mislim već je bio spašen. By the way, ja mislim to treba biti svaka reakcija prema Isusu, ha? Zvuči vam poznato moj Petrovi ili Petrovice sve. Da, ha? Često mi govorimo kao, ej šefe, pusti mi na mir, ja znam bolje. I onda Isus nešto učinio, samo nešto malo, slatko, da nas osvijesti i onda smo, otiđi od mene. Znaš, samo ja sam grešan, glup čovjek. Koliko puta trebam vidjeti. Isus, ovo božanstvo. Čak imamo 66 knjige i često sumnjem, ha? Mislim da smo pričali točno o tome prije službe. So, vidjeli smo Isus, ovo božanstvenost je bila prikazana, ha? On je suveran, sve znajući. Znao je točno gdje su ribe bili.
Videli smo kako je Petar reagirao. On je deklarirao Isusovu božanstvenost. I mi čitamo, gospodine, otiđi od mene jer sam grešan, čovjek grešan, jer je bilo obuzelo za prepašćenje njega i sve, ha? Njegove drugove, uključujući koji su bili tamo. Ivan, Jakov, i ne piše tu da Andrej je bio prisutan, ali znamo da su bili partneri, braće, so naravno su bili zajedno. I mi čitamo, jer je bilo obuzelo za prepašćenje njega i sve njegove drugove zbog mnoštva riba koji su upravo ulovili, isto tako i Jakova i Ivana, Zebedejeve sinove, koji su bili Šimonovi drugovi, oni su to vidjeli, oni su to doživjeli. I opet vam kažem, ja mislim, Andrija naravno je bio prisutan tamo, ja? I gle sada. Naravno, poziv Isusa, koji poziv? Treći. Je što? Poslušan. Tada reče Isus komu? Šimonu. Zašto Šimonu? Zbog toga što on će biti što? Vođa apostola. Tada rečeš Isus Šimonu. Što? Ne boj se. Meni se sviđa to. Vidi kako Isus je milostiv. A te, čekaj, ti si mi zvao šefe? Ha, šefe, jesi tvoj šef, ha? Zapovjednik, ha? Ali gle, majstor, da, burez, ha? Ali gle kako Isus je milostiv. I strpljiv, ha? Opet, vi razumite kontekst? Malo prije Isus je isilio demona. Isus je izlečio prvopunicu i cijeli grad. Razumite mi? Ja, kako Petar. On je valovao, ja, kao lađi. Dobro. Ne boj se. Joj, kako Isus je milostiv. Ne boj se. Znam da si grešan čovjek. Ali Isus je milostiv spasitelj. Ne boj se. I gled sada ova riječ. Što je ta riječ, Kristina? Od sad. Ključna riječ, podcrtajte. Od sad. Vidite li razliku? Prije u Marku, učinit ću vas, right? Ribarima ljudi, sada, od sad, ćeš, što? Loviti, stop. Loviti, na engleskom, kako ovo je super. Zogreja. Zarobiti, što? Žive. Od sad ćeš zagrejati ljude. Prije Petar, prije i tvoji partneri, vi ste lovali ono što je bilo živ. I na kraju, što si lovio, je završio što? Mrtav. Ali od sad, ti ćeš loviti ono što je mrtav. Ljudi. I oni će što? Oživiti. Wow! Zogreo. Loviti, zarobiti žive. Od sad, treći poziv, ćeš loviti ljude. I tada, 11. stih, mi vidimo, izvukoše lađice na zemlju. Ostaviše što? Sve! Hello? Panta! Opa!
pamta baš sve osobe, stvari i pođoše za njim. Iskusili su svoj najveći ulov ribe, naravno zbog Isusa. Uživali su u vrhuncu zemalskog uspjeha. Možete zamisliti koliko su mogli oni su mogli zaraditi. Ali kada Isus njima još jedan put prikazao svoju božanstvenost i kada je Petar i ribari su to vidjeli i deklarirali, Gospodine, onda Isus ih je pozvao na treći poziv od sad. Nikad opet ćeš loviti ono što je živ i što će biti mrtav. Od sad ćeš loviti to ono što je mrtvo i preko evanđele ćeš loviti ljude koji će biti oživljeni zbog Isusove milosti. I kada oni su doživjeli najveću uspjehu tada u njihovom životu, nikad nisu lovili toliko ribe. Boom! Za njih je bilo vreme zaraditi novac, biti bogati. Gle što imamo, i oni su ostavili baš sve. Treći poziv. Da li vi razumijete? I zbog toga mi smo malo čitali u Ivanu taj prvi poziv, u Marku taj drugi poziv, da možemo razumjeti da ovaj poziv je bio taj treći poziv. I mislim da vidimo velike razlike između ovog poziva i ono. So, što smo vidjeli danas? Isus je prikazao svoju božanstvenost. Petar je deklarirao Isusovu božanstvenost. I onda Isus ih je pozvao na treći poziv i oni su ostavili sve osobe i stvari. I počeli su loviti, ribati ljude, zogreo, koji su bili mrtvi, ali zbog Isusa oni su počeli biti oživljeni. Gdje ste vi? Poziv na spasenje. Prvi poziv. Kad trebamo razumjeti da Isus je taj jedni Mesija. Koji došao ispuniti svu pravednost za nas i onda biti kažnjen za naše nepravednosti. Taj prvi poziv trebamo razumjeti i ne možemo razumjeti dok nismo oživljeni od Duha Svetoga. Ali kad smo oživljeni i onda imamo dar vjere, možemo razumjeti da smo veliki grešnici i nema šanse da možemo spasiti
naše duše, ne možemo platiti za naše grije vlastitim sudom i moramo, trebamo imati spasitelja i da je Isus taj jedini spasitelj koji je bio na križu, dok je bio tamo, on je uzeo naše grije, bio je kažen za naše grije, umro je za nas i onda treći dan kasnije uskrsnuo od mrtvih. Platio je, potpuno je platio za naše grije za sudni dan. I taj prvi poziv trebaš razumjeti da si spašen po milosti, kroz vjeru, samo u Isusa. I zbog Isusa. Ne zbog naše dijele, ne zbog toga što smo, you know, mi hodamo u crkvu, ne. Samo zbog Isusa, što On je učinio za nas. Dok je ispunio svu pravednost za nas i dok je platio za naše nepravednosti. To je dar od Boga. I čovjek treba se upokajati od greha prema Isusu. Budi milostiv meni, grešniku. Prvi poziv. I onda drugi poziv je trening, je? Kad počneš, you know, više i više čitati Božju riječ, kad počneš služiti drugima u ime Krista. Ali taj treći poziv. Kada ostaviš panta, sve. Za nas, što to znači? Nemamo lađice. Ili ribarski biznis. Ali imamo naše želje, naše ambicije, naše ideje za nas danas. Što to znači? Gospodine, ja sam grešan čovjek. Tvoja volja za tvoju slavu. Ja sam in. Bez obzira koliko će to košta. Popularnost, bogatstvost, ostavit ću sve za tebe. Dovoljno mi je da imam što trebam danas preživjeti na ovoj zemlji. Ali moj jedini cilj, moj najveći cilj je loviti ljude koji su mrtvi. Da ti možeš ih uživiti. I sve za tvoju slavu. I dragi Isuse, bez obzira da nisam uhvatio nikoga sinoć, ili preksinoć, ili prošli tjedan, preprošli tjedan, na tvoju riječ. Ići ću gdje ti mi kažeš. Učinit ću ono što ti mi kažeš. Sve na tvoju slavu. Prije u našem životu, prije nego smo bili spašeni, sve i svi što smo ulovili, rezultat, mi smo ih ubili. Zbog toga što sve je bilo za nas. Ali sada mi imamo ova čast, ova najveća čast. Loviti ljude za Krista.
ljudi koji su mrtvi i oni koji su izabrani će biti oživljeni. Hello? To ne znači da ćemo uhvatiti tisuće ljudi preko noći. Možda nećemo uhvatiti nikoga. Kao oni nisu. Ali kad naš suveren Bog kaže sada, baci. On je sve znajuć. Sve moguć. Suveren. Hello. Možete zamisliti što ćete loviti za Kristu. Ja mislim, naš stav mora biti. Ispričam vam se. Što sumnjam u tebe? Kada ne vidim ribe u mojoj mreži? George Whitefield je rekao, ovdje na zemlji smo, što? Besmrtni. Čekaj, što? Da. Mi smo besmrtni dok se ne obavimo naš posao, naš poziv. Da je to istina? Mogu biti umoran dok radim, dok služim, ali nisam umoran od posla ili poziva. Radi bi se istrošio nego ishrđao. Vjeruj mi, ono što Isus već je preodredio za vas, vi ćete ispuniti. I nećete umreti ni jednu sekundu prije toga. Ili ni jednu sekundu nakon toga. Efežanima, sad ću završiti. 2. poglavlje. 8. stih i dalje. Doista, vi znate ovaj redak, doista. Milošću ste spašeni po vjeri. Milost i vjera, to je dar od Boga. To nije od vas, nego je dar Boži. Ne podijelimo, da se tko ne bi hvalio. Ali, 10. stih. Mi smo njegovo djelo. Svi imamo poziv od Isusa za spasenje i služiti Isusu. Mi smo njegovo djelo stvoreni u Kristu Isusu. Jel? Mi koji smo spašeni. Zašto? Zašto? Dobra djela koja Bog unaprijed što? Pripravi. Da u njima živimo. Zbog toga Whitefield je to rekao. Ovdje na zemlji smo besmrtni. Dok se ne obavimo naš posao, naš poziv. Ima smisla, ha? I zbog toga možemo svi mi reći, možemo biti umorni dok služimo, dok radimo za Krista. Ali nećemo biti umorni od poziva. Trebamo biti pun radosti kad smo strpljeni
za Krista. Bolje tako nego... Da li vi razumijete ovaj treći poziv od Isusa za svoje ribare? I da li vi razumijete da Bog već je preodredio ono što ćete ispuniti za njegovu slavu? Samo trebamo što u njima živiti. Amen.